Prostor nekadašnje zapadne Ugarske na koji su presađeni drevni Hrvati duhovna je i kulturna kapsula s potencijalom uspješnog rasađivanja na druge hrvatske prostore, odnosno na prostore na kojim žive Hrvati. Stoljećima unutar jedinstvene administrativne cjeline Ugarskog kraljevstva 1920. Trijanonskim ugovorom prostor Hrvatskog Gradišća biva podijeljen na teritorije triju zemalja: Austrije, Slovačke i Mađarske. Biološko tkivo Hrvatskog Gradišća toliko je ugroženo da bi određeni njegovi aspekti za manje od jedne generacije mogli završiti u domeni predaja. Asimilacija i povijesna brisanja višestruko su nas u to uvjerile. U vremenu masovnih migracija i miješanja stanovništva ništa manja opasnost ne prijeti ni matici domovini. Ako je biološko tkivo ugroženo, tada ono postaje predmet hitne diskusije, a polje nužnog konstruktivnog djelovanja političko, demografsko, kulturno i napose duhovno. Čist i majčinski pogled stare domovine Hrvatske prema Gradišću, osobito onom dijelu Gradišća koje je uz mnoge povijesne nedaće pola vijeka boravilo unutar željezne zavjese, a danas je tranzitna točka radne snage koja migrira u smjeru kretanja sunca, može rasključati taj fertilni kulturni potencijal i upotrijebiti ga za osvježavanje tradicijske baze i svijesti o identitetu. Važna je uzajamnost. Literatura, djela i vrela, terenska istraživanja i ponajviše međusobni kontakti, programi i organizacije izvori su s kojih ovo osvježavanje može probuditi pramemoriju u prostor zapisanu primordijalnim zakonima. To su zakoni o kojima govore najveći umovi, sveci i sveti spisi. Zakoni za koje Platon kaže da se očituju u vječnosti, a ne u prolaznosti, te da uzdižu dušu i služe obraćenju. Zakoni koji upravljaju naukama o brojevima, oblicima, površinama, zvijezdama, te na kojima su utemeljeni aritmetika, geometrija, zvijezdoznanstvo. To su zakoni koji usmjeravaju ka biti i istini. Važnu ulogu u stjecanju tog iskustva vrši geometrija, koja u životu pojedinca može imati simboličku, ali i transformativnu ulogu. Posebice sveta geometrija koja kroz matematičke obrasce ujedinjuje fizičku i duhovnu stvarnost. Odnos geometrije i identiteta vidljiv je i u Kolnofu, gdje Hrvati imaju pohranjenu vlastitu pramemoriju. Kako? Omjer manje i veće vrijednosti, gdje se veća prema manjoj odnosi kao cijelina prema većoj, naziva se zlatni rez. Koeficijent ovog omjera označava se grčkim slovom fi i iznosi približno 1,618. Među mnogim posebnostima zanimljivost ovog broja je i da njegova recipročna vrijednost ima identičan decimalni nastavak. Zlatni rez jedan je od ključnih principa svete geometrije. U matematici se interpretira Fibonaccijevim nizom, a naziva se i božanski omjer jer se manifestira u tvorbi makro i mikrosvijeta. Vidljivo je to kroz astronomiju, biologiju, anatomiju, genetiku, a njegova primjena poznata je u umjetnosti i arhitekturi, osobito onoj sakralnoj, svetoj. Najveća površina povezanih mora, zatvorenih euroazijskim i afričkim kontinentima, sistem je Sredozemnog i Crnog mora. Prostor je to drevne ekumene,
kolijevke današnje civilizacije. Ovu morsku površinu omeđuje na istoku gruzijski grad Koboleti na obalama Crnog mora, te na zapadu španjolski grad i rt Tarifa u Gibraltarskom prolazu. Ploveći unutar tih granica, narodi su tisućljećima razvijali kulturu, izmjenjivali znanja, ideje, trgovali i vojevali. Razina mora i njome određena obalna crta uvjetuje odnose u kojima je zapadni zlatni rez među ovim granicama meridijan vječnog grada Rima, temelja zapadne civilizacije, dok je njegov povijesni prethodnik, božica mudrosti Atena, smještena na meridijanu istočnog zlatnog reza ove velike i plodne vode. Precizno na polovici među krajnjim meridijanima Tarife i Kobuletija, posljedično i na pola između zlatnih civilizacijskih meridijana, nalazi se grad izrazito bogate povijesti te vrijedne kulturne, znanstvene, duhovne, umjetničke, državničke te pomorske tradicije. Danas na jugu Hrvatske, u Dalmaciji, na južnim rubovima prostora kojeg nastanjuju Hrvati, ujedno i južnim povijesnim rubovima Čakavice, smješten je Dubrovnik. Sjeverni rub staništa Hrvata upravo je Hrvatsko Gradišće, u kojem je na samoj granici s Austrijom smješten i Čakavski Kolnof, malo hrvatsko mjesto poznato po hodočasnoj crkvi Blažene djevice Marije sa statuom Crne Loretske Gospe. Numerička zanimljivost je razlika među paralelama Kolnofa i Dubrovnika. Ona je cijelobrojna vrijednost i iznosi točno 5 stupnjeva geografske širine. Najkraća veza između ove dvije točke, pravolinijski zrakom, uspostavlja se također kroz prapostojbinu gradišćanskih Hrvata u Srednjoj Bosni, preko samog vrha planine Vlašić, Paljenika. Vlašići su zvježđe među najpoznatijim nebeskim objektima koje se u grčkoj mitologiji naziva Plejade ili 7 sestara. Poznate su kulturama na obje zemaljske hemisfere i mnoge predaje govore o Vlašićima kao nebeskom porijeklu ljudske vrste, odnosno mjestu prebivališta naših predaka, te se često povezuju s izvorištem života. Mnoge tradicionalne astronomije poznavale su kozmičku dinamiku Vlašića, te prema njihovom kretanju organizirali kalendare i važne životne cikluse ovdje na Zemlji. Planina Vlašić u antici se nazivala Mons Matrix, planina Matrica, Matica, Maternica, Majka ili pak Mreža. Od vremena bivše Jugoslavije vrh Paljenik bio je ključna mrežna točka, glavno relejno komunikacijsko čvorište. Razlika među meridijanima Kolnofa i Paljenika također je cijelobrojna i iznosi točno 1 stupanj geografske dužine. Precizne pozicije koje markiraju ovu cijelobrojnu razliku od 1 stupnja su toren na Paljeniku te spomenik budućnosti u Kolnofu, smješten na mjestu prvog organiziranog masovnog prelaska istočnih Njemaca preko željezne zavjese koji se zbio u ljeto 1989. na blagdan Velike Gospe 15. kolovoza. Pored ovog spomenika prolazi i najpoznatiji hodočasnički marijanski put centralne Europe, Marjacel Čikšomio. A zanimljivost je i da je najkraća putanja između ova dva svetišta pravolinijski zrakom upravo preko Kolnofa, točnije kolnofskog hrasta naših starih. Među 7 simbola integriranih u spomenik budućnosti koji opisuju identitetske obrasce gradišćanskih Hrvata kao i djelovanje prirodnih sila i principa, tu je i kolnofski križ, te glagolska osnova riječi ča.
Dubrovnik, koji je već 1000 godina pod zaštitom Svetoga Vlaha, zaštitnika grla, glavnog ljudskog komunikacijskog aparata, nije samo etimološki vezan na zvijezdano jato Vlašića, kojeg čakavci na sjevernom Jadranu nazivaju Vlahići. Ovu vezu Dubrovnik ostvaruje i putem Kolnofa. Na paraleli Vlašić planine nalazi se i najistočnija uvala otoka Paga, Vlašići. Mjesto bogate kulturne i duhovne povijesti u kojem je smješteno odmaralište hrvatske nacionalne manjine u Mađarskoj, koju čine i gradišćanski Hrvati sa zapada Mađarske. Točno na pola među meridijanima Dubrovnika i Vlašića na Pagu smješta se meridijan Kolnofa, na kojem se nalazi i Sinj, najveće marijansko svetište Dalmacije. Zanimljivost je i da ovaj meridijan dotiče Jadran u Dugom ratu, koji leži na paraleli Loreta, marijanskog svetišta u kojem se nalazi Nazaretska sveta kuća Blažene djevice Marije, a u njoj statua Crne Gospe. Uz Dugi još jedan rat leži na ovom meridijanu i svojim nazivom upućuje na božanski omjer spomenut u ovoj priči. Zlatni rat na otoku Braču. I baš taj zlatni omjer ćemo testirati i na fizionomiji Kolnofa kroz neke značajke koje se ogledaju u njegovom povijesnom, kulturnom, društvenom, fizičkom i duhovnom biću. Zlatni rez između spomenika budućnosti i crkve Blažene djevice Marije mineralni je zdenac rujča, obogaćen s ugljik dioksidom i željezom, iz kojeg je čitavo mjesto još duboko u 20. stoljeće pilo, dok ga napredak nije zatvorio i putem vodovoda svima donio dragocjenu mrtvu vodu. Voda, izvor života i simbol čistoće u božanskom omjeru s dvijema lokacijama obilježenim čistim izvorom života, Majkom Božjom. Spomenik budućnosti i spomenik svecu koji se slavi dan nakon blagdana Marijina uznesenja tvore zlatni rez na Koljnovskoj oznaci cjelovitosti, simbolu potpunosti, vječne vrtnje i našeg materijalnog doma. Na sjevernim vratima Kolnofa, na samom ulazu u mjesto, simbol je naše fizičke majke, planete Zemlje. Instalirani globus na poziciji božanskog omjera između spomenika budućnosti i spomenika Svetog Roka. Kolnovčani koji već cijeli vijek žive na samoj granici s Austrijom, gdje mnogi danas nalaze i kruh svagdanji, zaštitniku Austrije utječu se na raskršću ulice Kiselog zdenca Rujče i ulice Košut Lajoša. Kakvo pero potpisuje igru da između spomenika budućnosti i vječnog počivališta Kolnovčana, točnije Kapjeleva Cimitori, božanski omjer nalazimo na kipu Svetog Florijana. Prije stoljeće i pol na rubu Kolnofa na diku Blažene djevice Marije postavljen je kip u hladu kestena, koji s glavnom mjesnom crkvom Svetog Martina zlatni rez tvori na poziciji maločas spomenutog kipa Svetog Rokuša. Ovaj kip, simbol nebeskog zaštitnika Bibinja, u 21. stoljeću Bibinjci u znak prijateljstva poklanjaju osebujnom i posve samosvjesnom dijelu hrvatskog nacionalnog bića ovdje u Mađarskoj. U smjeru ekvinocijskog obasjaja Sveti Florijan zlatni je rez među Gospom pod Kostanjom i raspelom Vatiloši, koje stoji na ulazu u Mali Kolnov. U istom tom smjeru Kapjelava Cimitori božanski je omjer među raspelom Vatiloši i crkvom Blažene djevice Marije. Tu matematički logične i božanski odmjerene stvari ne završavaju. One možda ovdje i ne počinju. Možda nisu ni srž,
centar zbivanja, vrhunac života samoga koji po zakonu postaje, opstaje i nestaje. Kolnov zasigurno nije ni centar, ni početak, ni kraj, ali je svjedok. Svjedok zakona, svetosti i biti. Stoga krenimo ka Kolnofu. Krenimo iz Kolnofa. Put prema Kolnofu kao i put od Kolnofa put je ka zemaljskom i nebeskom identitetu. Put kojeg su Hrvati napravili prije 500 godina poziva da se rekurzivno uspostavi arterijska veza s domovinom u duhovnom, kulturnom i svakom drugom obliku. S domovinom koja se prostire od južnog Jadrana do centralne Europe, od neba Vlašića do vječnosti uznesene Marije i Boga Tvorca, čiji nam omjer služi kao svjetovna i duhovna mjera i smjerokaz. Božja mjera upisana u Kolnov i zakoni po kojoj ona djeluje nude odgovore na izazove kojima je izložen kako narod Gradišća, tako i narod u njegovim prapostojbinama Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Svete poruke upisane u prostor, narodu spuštene preko svetaca, zaštitnika i Majke Božije, govore o savezu i obavezi koju imamo s Bogom. Obnova tog saveza i ispunjenje obaveze prema Bogu daju sigurnost našem opstanku na zemlji i bliskost božanskoj vječnosti. A Kolnov vezama Vlašića i božanskim omjerom ostaje na zemlji kao svjedok ovog saveza.